U ovom videu vodit ću vas kroz vježbe istezanja za rješavanje problema s torakalnom kralježnicom. Obradit ćemo vježbe za srednji dio leđa s naglaskom na poboljšanje držanja, smanjenje boli i poboljšanje cjelokupnog zdravlja kralježnice. Bez obzira osjećate li ukočenost, bol ili jednostavno želite poboljšati držanje, u ovom videu saznaćete praktična rješenja. Istražit ćemo pokrete za povećanje fleksibilnosti, jačanje potpornih mišića i rješavanje uobičajenih problema poput boli u gornjem dijelu leđa. Došli smo do 6. dijela serijala kako se riješiti bolova u leđima. Danas su na repertoaru vježbe za ramena i gornji dio leđa. Prvo ćemo podići ruke i spustiti ih savijene u laktovima u obliku kaktusa. Ponovimo 5 puta. Ruke su i dalje savijene, sada ih spojimo ispred prsa. Ponovimo 5 puta. Razgibavamo veliki mišić trapezius, odgovoran za bol u ovom dijelu leđa. Sad ćemo se spustiti na sve 4, radit ćemo jednu laganu, ali učinkovitu vježbu. Stanemo u neutralan položaj ravnih leđa, stisnemo tekušnjake i rukama se gurnemo u pod kako bi se područje između lopatica raširilo i lagano zaoblilo. Vrat i glava su ravni. Ponovimo 5 puta. Danas, kad svi puno sjedimo, radimo za računalom i gledamo mobitel, torakalna kralježnica izložena je velikom naporu od najranije dobi. Spustit ćemo se na podlaktice i napraviti varijaciju vježbe mačke. Prvo udahnemo ravnih leđa pa zaoblimo leđa na izdah. Na udah izvijemo leđa i onda ih opet na izdah zaoblimo. Pazimo da vježba uvijek kreće od trbuhnice. Ona se prvo savija i izvija. Ponovimo još 5 puta. Ostajemo u istom položaju. Pazimo da su koljena pod kutom od 90 stupnjeva ispod pupova, ali sada ispružimo ruke što dalje, čelo stavimo na pod. Ovo je yoga položaj, takozvani puppy pose ili položaj štenja. Stjene kosti su visoko, dišemo duboko i istežemo cijela leđa. Bočni dio prsma, koša, ramena i ruke. Ostajemo u istom položaju. Samo savijemo laktove i spojimo dlanove na stražnjem dijelu glave kao u položaju molitve. Sad istežemo i triceps. I dalje dišemo duboko i polako. Spustimo podlaktice i lagano kliznemo prema naprijed i ispružimo noge. Sad smo u položaju sfinge, noge su u širini kupova. Stisnemo lagano mišiće stražnice, na ovaj način čuvamo donji dio leđa od prenaprezanja. Ostajemo nekoliko trenutaka u ovom položaju. Ne zaboravite disati. Spustit ćemo prsa i glavu na pod, desna ruka je savijena u laktu, prebacit ćemo lijevu nogu preko desne, zatim savijemo lijevu ruku u laktu i prebacimo iza leđa. Istežemo cijelu lijevu bočnu stranu. Ponovit ćemo to i na desnoj strani, savijemo lijevu ruku na podu, prebacimo desnu potkoljenicu preko lijeve noge i desnu ruku iza leđa. Istežemo desnu bočnu stranu. Ponovo ćemo se podići na sve 4. Podići ćemo desnu ruku i provući je ispod lijevog pazuha, istegnemo desnu ruku i položimo je na pod. Istežemo cijelu desnu vanjsku stranu rebara, ramena i ruke. Dišemo što dublje možemo, lijeva ruka može ostati savijena pored glave ili je možete ispraviti za intenzivniji učinak vježbe.
Ako ste lijevu ruku ispružili, sad je savinite i približite glavi, podignite se. Podignite lijevu ruku i provucite ispod desnog pazuha i stavite lijevi dlan na pod. Sad istežemo cijelu vanjsku lijevu stranu, desnu ruku možemo ispružiti. Suvremeni način života, karakteriziran dugotrajnim sjedenjem i lošim držanjem, često pogoršava probleme s torakalnom kralježnicom poput ukočenosti, boli i lošeg držanja. Desni dan približite glavi i podignite se. Sad ćemo napraviti par puta standardnu vježbu mačke. Pazite da su koljena ispod kukova, a dlanovi ispod ramena. Na izdisaj savijemo kralježnicu, a na udisaj je izvijemo. Spustimo stražnicu prema petama, ispružimo ruke, opustimo se u položaju djeteta. Ove vježbe, kao i sve ostale vježbe iz serijala kako se riješiti bolova u kralježnici, mogu raditi svi, i djeca i ljudi treće životne dobi, kao i rekovalescenti.